George Matic. Ni otkuda s ljubavlju. Peti dio. Neprestano je vidim među djevojkama, mladim ženama koje koračuju ispred mene. Naviknut na razočarenje, oprezno, više ne dozivam njeno ime. Samo požurim da je sustignem. Nju koju poznajem. I nikad to nije ona. Maša. Maši je priroda dala tjelesne osobine kakve se rijetko poklope. I naopaku pamet njene, naše generacije. Da ne vidi to što ima. I da se vječno stidi najljepšeg kao da je nakazno, a ne ravnoteža malih savršenosti, red blagoslova za koje bi netko drugi dao sve. Imala je profinjeno izdužene ruke i noge na mamu i neprimjetno snažne i mnogo jače nego bi njena krhka pojava na prvi pogled rekla. I imala je velike grudi koje je skrivala pod crnim dolčevitama. A kad je oblačila usku večernu haljinu za nastup, pokrivala ju je velikim tamnim muškim sakom na sitne bijele linije, kao kod mafijaša iz 30. godina. Taj je sako ostavio jedan crnomanjasti saksofonist s pomadiranom začišljenom kosom. Porokockao je u kazinu na Leitsplinu pare što mu je dala od gaža, a nije imao čega vratiti. Rekla mu je jednostavno da skine taj sako i on je to bez pogovora i riječi učinio. Onako kako se u njihovim krugovima radilo, uobičajeno, uhodano i samo s mrvom kajanja u zraku koje bi brzo nestajalo, kao dah u sobi iza čovjeka. Ja koji je nikad nisam tako zamišljao, koji sam je vidio kao stalnu izmjenu i igru gotovo eterične pojave njene i samo ponekad naslučene putenosti, zamislim prvi put kako je neke noći poslje svirke u garderobi nad njim, nad muzikantom, zajašivši ga prirodno, jednim pokretom otkopčala grudnjak. I kad su sinule te njene dvije velike bijele dojke, kao potpuno neočekivane forme, kao dva snježno-bijela naježena brijega, teška i moćna i zadivljuća, što su vukla prema sebi i zaustavljala da im se ne približi, da ih još malo gleda. On gleda kao u nevjerici ta dva nestvarna oblika od kojih prolaze srsi, od njihove težine i mekote što su kao opasnosti, kao raj, kao prijetnja i kao život sam. I od tog prizora pred muzičarevim se očima zavrti, zamuti na čas. Kako sam i zašto prolazio pored ovog kluba, ne znam. Ušao sam jedne večeri kad je neki pijani Rus bio glasan i smetao bendu. U klubu se našao ko zna kako, greškom možda. Petljao je jezikom, velikog i nezdravo blijedog podbratka, ispod crvenilom osutog lica od pića i mokar od znoja. Ponovio je nekoliko puta glasno da hoće i svoje nešto. Something hours. Prvo su se pravili da ne obraćaju pažnju, ali nije prestajao. Prišla je stoliću gdje je sjedio. Dočekao ju je smijehom, izazovnim i glasnim, kao roktanjem. Ali kad je stala predanj i pogledala ga duboko u oči, obe su se strane začudile. Ona je shvatila da nije toliko izbezumljen koliko se čini. Niti da je čovjek glup i do te mjere pijan, kako je njegov ružni smijeh govorio, a njemu se osmijeh polako gasio. I kad je izoštrio zamučen, blažan pogled, ostao je pred njom otvorenih usta kao nedonošće. Maša, pogledom kao smrznutim, ode negdje preko Rusa koji ju je i dalje gledao dozdo, nemičući se kao zatravljen. Demol. Kolja se nervozno odmače od klavira i spoda diže malu zeleno lakiranu diatonsku harmoniku na bijelu dugmad što sijaju kao niska bisera. Harmoniku koja se ispod klavira uzima samo u rijetkim prilikama kad njihovu pjevačicu u duši uhvati ono njeno nešto. Kad nadođe crna žuć i Maša hoće
i mora pjevati one najgorče. A ova strašna, neustrašiva, izazivačka, muška, atamanska pjesma, ova kozačka dvojka. U rat kad krenuli smo mi, pjesma potpunog prezira prema smrti i prema životu. Pjesma koja slavi život tako što ne drži do njega ni pet para, što izaziva sudbinu. Pjesma u kojoj ne postoji sutra, koja se najgoroj kobi smije i pljuje joj u lice. Kolja, sjedeći na klavirskoj stolici, izokrene se malo i isturi nogu, razvuče harmoničicu preko koljena i udari zvonki dugi akord. Maša ga gleda, još tren, da vidi je li spreman. I kao nikada ranije, gotovo zareži na njega, vikne. Sviraj! Maša započne gorko, prezrivo i samrtno gordo, u nižoj intonaciji nego inače. Glasom promijenjenim. Sanjali smo mi svi i mogao bih misliti i mogao sam misliti, dogledao lulu sam svoju, njezin svjetlo plavi dim, dogledao lulu sam svoju, njezin svjetlo plavi dim. Ona pjeva odmaknuto od mikrofona, pjevajući u prostor, u vis, zapjevavajući otvorenim grlom kao seljanka, kao koristkinja, s rukama spuštenim k podu, raširenim, pruženim rukama i otvorenim dlanovima. Ko si me lagala, da svoje srce nisi obećala davno drugome, da svoje srce nisi obećala davno drugome. Maša spusti pogled prezirno k Rusu koji je plakao i smijao se od alkohola, od istine, od bijesa i tuposti, od ponosa, od veličine, od skršenosti, od pripadnosti, od daljine, ne znajući zašto, plakao iskreno i krokodilski. Sanjali smo mi svi o svoje žene i dragane, a sanjali smo mi svi. Iza poluotvorene zavjese kraj pozornice, skriven gustim i teškim tamnim platnom, stajao sam i ja. I plakao isto tako, kao nikad ranije. Našao sam je. Raširene oči kad me spazila. Ne znam koliko je prošlo. Osmijeh očiju, topao, poznat, munjevit, koji nekako prebrzo zgasne. Mahne mi da pričekam. Ostao sam na mjestu, sa svojim zbunjenim osmijehom, osvrćući se, glumeći da slušam muziku s razglasa. Kuckao stopalom takt. Ugleda me kako izlazi iza visoke crne zavjese iza pozornice. Ima čašu u ruci, pa svejedno ubrzano ide preko sale. Vješto kroz ljude i stolove, rutinirano prema meni. Dok je prate nekolike oči. Ponetko se za stolovima okrene i okreću se neki što stoje. Ukočen, nepomičan, ja stojim na mjestu i ne sjetim se da mogu isto tako krenuti prema njoj. Nego je samo gledam i čekam još tih nekoliko trenutaka. Pjevala sam i to me Ana pratila, na klaviru. Pjevala sam i Orleanu u Francuskoj. Da, pjevala sam usamljeni harmonikaš, divno. Pratio me u Orleanu jedan Rus na velikoj balalajci. Onda sam pjevala i svoju prijateljicu Ukrajinki za rođendan, sjećam se. Pjevala sam i Sjemenko grožđa, moga Gruzina, tam je omiljena iznad svih, konj,
Ah, još nije večer, sve te pjevam. Posljednji boj također, ne ribice manžuri, rusko polje, omiljena isto. Slučajni valcer, gori, gori moja zvijezdo, divna pjesma i tužna. Tamna je noć. Ona koja je toliko dugo šutila kao u samostanu, nije znala više stati govoriti. A ja koji sam čekao da govorim njoj, da razgovaram s njom napokon, koji sam pripremao stotinu govora i pitanja, šutio sam i slušao je. Ništa od onoga što sam mislio da ćemo dotaknuti, ništa od široke, goleme tajne našeg skrivenog svijeta što smo ga donijeli sa sobom, milion uspomena povezanih titrajem oka koje bi sve reklo i treperanjem duše kroz njen osmijeh, kroz moj osmijeh, osmjesi koji bi znali po svom obliku na koju uspomenu mislimo. Ona nije progovorila ni momenta, ni o čemu što nas je vezalo, ni o čemu zbog čega sam došao samo k njoj. Ja sam vidio onu istu djevojčicu i tražio je preko svijeta, koju sam čekao godinama, docilno slušajući unutarnji glas, čuo je kao nagradu na kraju, kako kus moga raja, kao otpust, kao sjedinjenje. Nju u kojoj se sklopilo i nježno u harmoniji sigurno sačuvalo sve što sam godinama nosio sa sobom kao najveće bogatstvo i jedino blago. Kao titraj neukaljane duše ili onog njenog nepocrnjelog, neogaravljelog dijela, neranjenog niskostima, beznačajnostima, uskostima i neosjetljivošću svijeta, smukom neočekivana iskustva. Ne izdržao. Sjećaš se? Prekidam je. Sjećaš se kad smo bili... Ja sam nešto govorio, brbljao, blebetao, navlačio na silu u drugom smjeru, tražio pukotinu u priči da se ubacim, pokušavao krenuti razgovor na ljude, na draga lica, na mjesta, na grad, na naš grad, na uglove ulica, imena ulica, da ih čuje, da joj otvore nešto, da proradi, da se probudi, navodio adrese, godine, ljude, lagao da se ne sjećam nekog imena i da me podsjeti ko je bio ona iz... Ko je bila ona iz... Preko svega je prelazila, gledala u stranu. Otpijela iz čaše, baš kad bih zaustio da krenem u uspomenu od najdelikatnijih. I vraćala na svoj život ovdje. Samo na svoj život ovdje. Slušao sam sve manje. Svaka nova priča, događaj, anegdota. Sve me to smetalo i klimao sam glavom dugo. A ona pričala još duže, stvarno dugo. Sve dok nije primijetila i stala. Iz posljednje rečenice koja je dovršavala još jednu priču iz sadašnjeg života, osjetio sam da je napravila pauzu i vratio sam se, čekajući što će sljedeće reći. Znam ja o čemu ti govoriš. Ti si krug. Kakav sad krug, Maša, kakav jebeni krug. Kako je to ludilo. To je neko hipijevsko lupetanje od kojeg si nekad bježala skupa sa mnom. To što ti meni pričaš tu, muzičari, džez, Rusi. Ti si krug, a ja sam jedva izašla iz kruga. Krug je savršen, ali za mene je taj savršeni krug omča. Savršena. I ja ne bi omču, ne više. Hoćeš sjećanje? Svega se ja sjećam. Sjećam se kak si mi volio govoriti ono... Ja sam, Leone, mnogo šutjela. Je li tako išlo? Da, to Beatrice govori pred svojim portretom. A ja sam mnogo šutjela za ovih 7 godina i meni je neobično strano misliti radi kozerije. Kužiš me, meni se ne priča više o tome, Joe. Ne priča mi se ni o onom poslije, jer je sve je bilo sranje. Skoro sve. Da ti pričam o tome kako su me jebali u mozak. Ovi idioti, i njihovi, i naši. Kako sam živjela. Kako sam slušala sranja i ovih i naših, milion pizdarija njihovih. Mene koji uživam u psovkama našim, koje kad su izrečene gdje i kad treba zvuče kao umjetnost riječi i života. Izraz naročitog tipa postojanja, samo našeg. Osjećam kako mi smeta da Maša psuje. Zašto mi to smeta kad smo psovali kao djeca, kao tinejdžeri, s užitkom, dokazujući se do mjere da su nam psovke postale poštapalice i smijali smo se kako ne znamo više bez jebote i jebiga. Sad mi smeta njena psovka jer nazirem u njoj grubost iz gorčine, talog godina i iskustvo. Ovo sad tu, ovaj klub,
kužiš, muzičari, pjevanje. To je jedino dobro. A mislila sam da nikad više neće biti dobro. Sretan sam da ti je dobro. Zato zajebi me s tim što bi ti htio. Maša, kažem joj istinski, svjesno, nježno. Mislio sam tako. I kao nekad uhvatim je s dva prsta oko zapešća. Ona se prvo pusti nekoliko trenutaka, ali onda pogleda u moju ruku kao da je ruka nepoznatog čovjeka. Otme se naglo, povuče ruku, nasilno i slučajno dohvati i sruši čašu što je stavila na stol do sebe. Pičku materinu. Neki se ljudi okrenuši na čas prema nama, ona im se nasmiješi s pogledom. Eto i to se dogodi. Izvadi sve salvete iz stalka i nervozno skuplja proliveno i briše. U potpunoj suprotnosti svom izgledom. U suprotnosti aureole koje imaju oni koji su upravo sišli s pozornice. Briše sigurnim, uvježbanim pokretima žene koja je suviše čistila. A ti ne misliš nikad? O čemu? O povratku. Ona se smiješi. I ja shvaćam. Odlazila ili ne dolje u naš grad, mjesto što se zvalo jednom kući. Vraćala se tati Silveku, ako je još živ, i svojoj nevidljivoj mami, ljubomornoj, zabrinutoj i iscrpljenoj. Vratit će se uvijek ovamo. Osjećam kako mi se naglo javlja i razgara nepoznat, neočekivan bijes. Vidim po pokretima ruke koja briše da je njen povratak ovdje, a ne ondje gdje je meni. U trenu otmem joj mokre salvete iz šake i zavitlam u mrak. Maša, ti se nećeš zadržati na jednom mjestu, čak ni ovdje. Lutaćeš kao i svi koji se ne žele sjećati više, kao svi koji gledaju naprijed, ne zato što je negdje bolje, nego zato da ne bi gledali nazad, ne u vlastitu istinsku prošlost. U pravu si. Savršen krug je dobar samo da se probije i da se iskoči iz njega. Jedino što to vrijedi samo za one koji su jednom imali mjesto koje su mogli zvati svojim savršenim krugom. Mi, drugi, možemo ga samo tek pokušati ocrtati. Naš krug nikad nije bio savršen. Mi ovakvi tražimo zato samo jedno. Da ga iz isprekidanih, stalno prekidanih nam linijama nekako, makar jednom obcrtamo. Ništa više. Sve kako treba biti, a sada dosta. Mahne mi je koja je bila na korak do mene. Pođe preko sale, stane, okrene se i vrati. Zagrli me brzo i odsutno. Osjećam njen miris, kao nekad. I ovaj put sigurno ode ne okrećući se. S njom je otišlo u minuti, povučeno, skoro ugašeno svjetlo. Ona ostaje gore. Ostaje na površini. Iznad nje, na dvije strane, raspršio se zrak u isprekidanim kružnicama. Kao da se istovremeno raspršuje i dalje rastvara nevidljivi eter. Kao da je netko tamo bacio sjemenke, kostočke, što svemoćnom rukom bačene i rasute prave krugove na vodi. I kasnije, kad mi vojvotkinja izrazi sumnju Mašino postojanje, ja ću reći, o tome bi se moglo mnogo govoriti. Bog bi znao ima li ili nema Maše na svijetu. Da li je iz mašte ili nije iz mašte. I to su takve stvari koje se ne mogu provjeriti. Koren ostaje izvan svog dubokog korijenja. Misli da je iščupao sam sebe. Nad klisurom nadvila se stara kamena tvrđava, bijela kula što gospodari nad šumama i nad zelenom rijekom. Ne penjem se često gore, niti prolazim mostićem preko šanca u stari grad opasan malim kulama. Draže mi je vidjeti utvrdu iz daljine, njene oštre krovove i kubeta crna i crvena. Ljepša je od ozdo, ili kad je gledam sa suprotne obale rijeke, s uzbrdice na drugoj strani. Kuća je na osami. Na samoj granici između današnje dvije nove zemlje. Tamo gdje na geografskoj karti vijuga nestabilna crvena linija. Za sve mi treba silazak do mjesta, pa se spuštam u gradić pod kamenom kulom, do novog mosta.
pored stare električne centrale, pored razbacanih kuća, starih i novih. Tu sam, u mjestu Mašinih predaka, još ne vjerujući ponekad. Kad se vraćam, stanem pod nekoliko raštrkanih posljednjih kuća u mjestu ispod šume. U jednoj okrugla gospa Bela Golešova drži i dalje stari bife, blizu izvora pod tamnim šumama. U maglovitom danu i zadimljenoj velikoj sobi na drvenim stolcima sjede ljudi u gumenim čizmama, majama od miješane vune i zelenim lovačkim vindjaknama. Čekaju gulaše i grah, sjede u beskraj, listaju grubim prstima novine donesene iz mjesta. Kemišti, pivo iz boce, čaše ostavljaju iako ih gospa Bela donese. Neke rakije u bocama bez oznaka, dva gazirana pića svuda poznata, ovdje nema imena. Kad dođu djeca koje ih jedina piju, Bela ih pita hoće li crni ili žuti sok. Peć naložena, narančasto crveno i žeženo zlatno gore cjepanice u njenoj utrobi. Ljudi govore svojim zatvorenim starinskim narječjem, skovanim od tri različita naša jezika u jedan. Samo gdje opstoji takav jezik, tamo mogu i ja postojati. Kod kuće sjedam za stol, otvaram notes i pišem. O svemu onome treba pisati. Nije lako. Nekad ne znam što i o čemu točno pišem, ni kojim načinom pišem. Ne znam ni kome. 30 godina odsutnosti nisu garancija ničemu, kao ni 30 godina prisutnosti u ostalom. Umjesto sumnje imam nešto opipljivije i trajnije od nepouzdanog sjećanja. Nešto nelično, stvoreno u dugim, dramatskim periodama za budućnosti. I u prošlosti, kad se nije znalo ni hoće li ove izdvojene, male, grčevito, jedva održavajuće naše sorte, rodovi kojima pripadam, postojati i opstati. Ustajem od stola i od bilješki, od zapisa i fabuliranja. Pođem preko sobe do police s knjigama. Gladim rukom hrpte po običaju, nježno, s oprezom, kako se miluju sve teško očuvane i dugotrajno stjecane stvari. Svijet izgubljen u tami jednom, u mračna vremena, pa nađen u krhotinama, ali ipak nađen, skupljen polako, raspareno, nošen preko granica pa vraćan, čuvan i u neočekivanim i naglim selidbama, pažen kod nesreća, kupovan, plaćan i u dobra vremena za divat izdanja i plaćan u loša zadnjim parama, naslijeđen i poklanjan. Prikriven drugim knjigama, izvlačim jedan tom, težak pod rukom, i otvaram tvrde stare korice. Proučavam pažljivo svaki put crtež kao da ga prvi put vidim. Znak i logo, izvedeno u drvorezu pa otisnuto pod naslovom knjige, u centru stranice crtež globusa. Pod njim na ukrasnoj traci u dnu ispisan moto Indefesus agendo, neumorno u kretanju. S lijeve strane bradati anđeo drži oštru kosu, s desne strane Herkul batinom udara sedmoglavo čudovište. Onda tek vratim pogled naviše na naslov. Ionis Luki Dalmatini, De regno Dalmatie et Croatie libri sex. I uvijek prije no što stanem listati knjigu, izvučem ispod susjedne razglednicu sa žigom njemačkog državnog zatvora. Razglednica je upućena u Rim, na kafe Momus. Netko tko se sjetio mene i kneza, tko je znao da pametan šuti, uzeo je razglednicu i ostavio je na moje ime u amsterdamskoj biblioteci. Pokupio sam je ondje i ponio se sobom. Tekst na razglednici pisan je velikim slovima. Maturi! Ha, gulim šta mi je Švaba odmerio i to za nešto skroz bez veze. Ono naše, neka bude tvoje. Ja i onako ne znam šta bi s tim. I nema šta da brineš. Ovdje, pa i nije loš. Ima naših, koliko hoćeš,
čitam, neko je donirao knjige jedan srpskom čoveče. Ima i Beket, i Kihot, i... Dobro, taj mi je predug. Ajde, pozdrav, Sančo. Nasmiješim se. Uvijek se nasmiješim. Uložim razglednicu na njeno mjesto. Tek tada listam knjigu od koje teško da će itko išta zaraditi. Listam pažljivo. Pročitam poneki red. I ti si kući, kažem. I prije no što je vratim na policu, prođem rukom još jednom po hrbtu bez natpisa. Nisu svi bili te sreće. Sad je vrijeme da se putuje još jedino našim i dalje neobiđenim zemljama rasutim. Svime što je nekad bilo jedno. Ja sam ih nosio u sebi i vratio ih dobre pretke i sva mjesta. I riječi. Riječi. Kovače i dijake. Prodona i Miogosta. Bratjena i Semorada. Senj i Takovo. Stubicu i Lipu. Beram i Muru. Hum i Banat. Bačku i Baštu. Sljezove boje. Baštu. Pepeo. Lament. Ponekad kad ostavim knjigu na stolu, zapuše vjetar iz šuma iznad Ozlja i pokušava okrenuti stranice. One se ne daju. Teške su i stare. Nabijene kao slijepljene. Svašta su izdržale. Izdržat će i ovaj vjetar. Povijaju se krošnje kao valovi pod njim. Savija se drveće pa se uspravlja. Miruje pa divlja povremeno kao osamostaljeno drveće. Povremeno kao jedinstvena šuma. Vjetar ispisuje znakove koje šalje neka sila od negdje. Tome naši odbjegli bogovi pozdravljaju iz gora. Smiješe se nevidljivo, zdraveći onoga koji se vratio. U današnjoj emisiji slušali ste peti dio romana Niotkuda s ljubavlju Đorđa Matića. Za radio adaptirala Ivana Gudelj. Urednica Nives Madunić-Barišić. Igrali su Iva Visković, Bojan Navojec, Mladen Vulić i Enes Vejzović. Glazbeni dramaturg i izvođač na klaviru i harmonici Maro Market. Tonmajstorica Marija Pečnik-Kvesić. Redateljica Silva Čapin. Hrvatska radio televizija, dramski program Hrvatskoga radija 2023.